Ja sam sestru pitao, sam jučer bila do papira. Vidjela, pitao, ali nije ni došlo. Dobro. Dobro. Jako dobro. Dobro. Odlično. Može, može. Dobro. Hvala. Prezadovoljni, jesmo čekali, ali dočekali. Evo, jako mi je drago da dobro surađujemo i da zaista je, ima taj afinitet i tu emociju prema ljudima. Jako puno pomogle, svi su nam očistile, sve bravo, salone, ne. Bravo. Dugo čekamo ovo i evo, očekujemo. Zapreka nemamo nikakvih usporena sredstva, projekti napravljeni i idemo dalje, jer to je to. Nakon što smo osigurali stabilan i čvrst prostor za ambulante Doma zdravlja Sisak, nakon što smo osigurali čvrste objekte i za službe zavoda za javno zdravstvo sisačko-moslavačke županije u Petrinji, nakon što smo čvrst siguran i stabilan objekt osigurali i za odjel za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Petrinji koji smo vratili nakon potresa u Petrinji, nakon što smo osigurali adekvatan prostor i za zavod za hitnu medicinu u Petrinji, nakon što smo osigurali adekvatan prostor i za pulmologiju i palijativu u Petrinji, osigurali smo adekvatan prostor, čvrst, siguran i stabilan u Glini za zavod za hitnu medicinu. Na poseban način, evo, naših ravnateljica ovih ustanova Doma zdravlja ovdje u Glini i Doma za stare i nemoćne ovdje u Glini, svjedočiti trenutku kada smo, prvenstveno zahvaljujući izrazito odgovornom pristupu u svijetu osiguravanja zdravstvene skrbi od strane župana i njegove suradnice zajedno sa ravnateljicom Doma zdravlja ovdje u Glini, omogućili otprilike 7.500 korisnika, pacijenata zdravstvene usluge ovdje u Glini, omogućiti kvalitetan rad i zapravo sa ovim trenutkom sve zdravstvene usluge na području Sisačko-moslavačke županije vratiti u prste i odgovarajuće objekte iz onih uvjeta koji su bili nakon potresa